tako za Mađarsku, sutra vjerojatno za Ukrajinu, trebalo bi biti i za Sloveniju, naravno i za Bosnu i Hercegovinu. I tu želimo napraviti iskorak. Ono što je također važno sa hrvatske strane, više nego jasna spremnost da se riješi pitanje mosta pod Brčkom. Želimo najprije obnoviti postojeći most, a potom u zajedničkom dogovoru sagraditi i novi most preko Save i s te strane unaprijediti komunikaciju na tom području. Znate da je u mom prvom mandatu ponovno pokrenut projekt izgradnje mosta kod Gradiške. Mislim da smo tu napravili ogroman iskorak, on će uskoro biti dovršen i sa te strane omogućujemo još jedan pravac iz Bosne i Hercegovine prema Hrvatskoj i prema Europskoj uniji. Dakle, jedan od ključnih trgovinskih partnera Bosne i Hercegovine. Naša će razmjena sigurno ići preko 2 milijarde eura ove godine. Ulaganja Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu su značajna u proteklih 30 godina, želimo to činiti i dalje. Stoga sam i predložio predsjedatelju Tegeltiji da se tijekom iduće godine organizira jedan veliki gospodarski forum uz ovaj postojeći na koji često idu hrvatski gospodarstvenici u Mostar, da se napravi jedan veliki hrvatsko-bošnjačko-hercegovački gospodarski forum ovdje u Sarajevu, kako bismo prije svega osvijestili što sve već trenutno postoji, tako da motiviramo i druge gospodarstvenike na razmjenu i na međusobna ulaganja. 2022. dakle ovim mjesecima koji su pred nama, organizirati u Hrvatskoj. Imali smo takav jedan susret ovdje u Sarajevu, mislim da je sada vrijeme da napravimo još jedan sastanak na kojem ćemo staviti na stol sva otvorena pitanja i sve mogućnosti buduće suradnje. To je ono što je u ovom trenutku najvažnije. Veselim se naravno i nakon ovog sastanka razgovarati i sa političkim čelnicima i u zastupničkom domu Domu naroda, gdje ćemo zasigurno otvoriti i temu razgovora koji se vode unutar Bosne i Hercegovine o izbornome zakonu. Evo, to